Dolaskom na Vis velika većina gostiju čula je za neke viške bisere, vrhunske restorane, predivne plaže, nevjerojatne priče o vojskama koje su boravile na otoku. No Vis tako posebnim čine njegovi stanovnici. Pa ja živim ovdje od rođenja, tako reći, moja obitelj, tako da sam autentični pošpiljanin. Ja sam živjela u Splitu, tamo sam se školovala. Mislim, srednja, osnovna i fakultet sam odradila u Splitu i onda sam se vratila ovdje na otok živjeti. A razlog je bio on. A kako se ti zoveš? Ivano. A Ivano, je li tebi ovdje dosadno? Tu nema baš puno djece. Nije. Pa šta radiš? Igram se s nanotom. Mama slika, tata radi vino, a ti? A ja njima pomažem. Ti se to sad šališ sa mnom? Hoćeš mi pokazat? Hoću. Stavljam markice na kapiće i poslije kapiće na boc. To ja pomažem. Obitelj mi se stoljećima već bavi lozom, tako da sam u to upao po obitelji. Loza je u genima, da. Šta radi tvoja mama? Čim se ona bavi? Slika. Slika? E. A kako slika? Sa zemlju. Već 10 godina Anita slika viškom zemljom, onakvom kakvu nađe uz cestu, na nekom njenom mjestu ili plaži. Kako je živjeti na otoku? Lipo je živjeti na otoku, samo mi nemamo blizu dućan, tako da za svaku najmanju sitnicu moram ići ili u Vis ili u Komižu. To odmah uzima vrijeme. Postoji li nešto što bi tvoj život dodatno, ne znam, oplemenilo ili upotpunilo, a da sad to nemaš? Pa nema art shopa. Recimo, to je prva stvar koja mi pada na pamet. A inače ništa, sve drugo ima. I očito je, kada živite u svom svijetu, po svojoj mjeri, malo vam toga nedostaje iz onog drugog svijeta, gdje se sreća pokušava kupiti novcem. A kako je zemlja iz ovog svijeta u Anitinom postala boja? Još na akademiji, kad smo se svi morali odlučiti za nekakvu temu rada, ja sam odabrala element. Vodu, vatru, zemlju, zrak. I onda kad sam došla do zemlje, zaustavila sam se. Na ovaj način radi. I onda sad tu dvije ljepilo, tu ostane zalijepljeno. A di nije, otpadne. I ostane linija. Koliko je trajnost tvojih slika? Evo, ovo su mi 10 godina. Stari radovi i još su neizmijenjeni. Ti ćeš ostati na zemlji. Jeste li mislila o nekim drugim tehnikama? Voda. Sad sljedeće, moram vodu raditi. S obzirom da sam na otoku okružena vodom sa svih strana, tako da ja mislim da će biti ideja. A do tada, do vode i svog svakodnevnog raja, Anita priprema izložbu koju ćete moći posjetiti u Splitu, u Dioklecijanovim podrumima u studenom ove godine.